Dakle, Mikro Makro Art 2 je zapravo jedna serija izložba koju smo započeli već prije par godina, a zapravo se radi o jednom kolegiju koji sam ja započela željeći povezati umjetnost i znanost, i onda sam surađivala sa nekoliko sveučilišnih odjela i studenti su imali prilike koristiti njihovu tehnologiju. Sa inspiracijom na to su započeli raditi projekte. Ovaj sada drugi Mikro Makro Art je zapravo u okviru Festivala znanosti. Prošle godine smo isto imali jedan, ali je tema otkrića i mi smo mislili da otkrića umjetnosti su za neki način, umjetnost, znanost i otkrića su jako povezani. Tako da je to Akademija primijenjenih umjetnosti i zapravo jednog novog centra za inovativne medije koje sam ja isto započela prije pola godine. I sada u okviru toga nastavljamo drugačiji program nego što se uopće na jednoj akademiji može realizirati. I to je ideja da se širimo na drugačije područje, na nova područja. Dakle, odabrali smo radove koji na ovoj manifestaciji Festivala znanosti, kojemu je tema znanstvena otkrića, zapravo predstavlja umjetnička otkrića. Radovi su međusobno jako različiti i recimo da se umjetnici na ovoj izložbi bave širokim spektrom tema i istraživanja, od vlastitih emocija, razmišljanja, percepcije, snova, do nekakvih kritičkih pristupa društvu, medijima, samoj umjetnosti ili prikazima svog doživljaja grada, Rijeke. Ništa rad predstavlja, zove se Bura na kampusu i prikazuje doslovno to, Bura na kampusu. Predstavlja taj neki nestabilni život studenata i taj jednostavno situaciju gdje bez obzira na vrijeme, na situaciju na kampusu, na sve stvari koje lete, koje se događaju, sve te neke nestabilnosti iz grada isto, koje situacija gdje studenti moraju ići na fakultet kada je vjetar prejak i zgrade su takve da padaju po studentima i a i sam život studenata kada su doma i u zgradama također, u svojim domovima gdje se tresu prozori, gdje nisi siguran da će ti kamenčić uletiti u prozor i razbiti sve, evo nekako to predstavlja taj neki nestabilni život, kao i to stalno seljenje i svaka 2-3 mjeseca, svaki 6 mjeseci i sam život studentski predstavlja taj rad. Moji radovi su fotografije koji su nastale kao eksperiment slikanja i fotografija. A isto s moje lijeve strane je eksperimentalni video koji sam snimala, vezan je isto kroz eksperiment i sve to. I htjela sam potaknuti više gledatelje da se zapitaju što je to u stvarnosti. Eksperimentiranje je općenito kako ja vidim svijet. Kroz detalje, kroz neka moja očekivanja i sve to, tako je nastao ovaj rad. Dakle, prvo je nastao kroz eksperimentiranje sa slikarstvom. Dakle, snimano je kao obično voda, tuš na papiru. Dodatno, kroz Photoshop su nastale ove fotografije koje vidimo i tako je nastao tekst, dakle, vezano za snove čovjeka, njihova nadanja i naravno vremena idu dalje i moramo se uloviti sa snovima da ih jednostavno ispunimo kako ga znamo i umiju, tako je nastao ovaj rad. Zvuk koji čujete je zapravo zvuk od samog videa. Dakle, dodatno da potakne čovjeka, gledatelja, da li je to u stvarnosti samo dodatni zvuk ili je pak zvuk od samog videa da nam nešto govori o samom sebi. Dakle, tko sam, što sam, ja sam živ, daj, pogledajte me i tako to. Radimo ovu grupnu izložbu gdje je moj multimedijalni rad zamišljen da bi da projektiran sa dva projektirima na dve površine koje su skladni jedna drugog i kako bi se napravila jedna celosna kompozicija kad se sve to sklopi. Sadržaji su elementi koje sam izvadio iz Rijeke. Čak to je doslovno neki pogled ili neka ruta iz naše akademije do te zgrade koje prikazujem u radu. I
Сам визуал и ти пиксели, то подсечају мало на 80-та и на видеоигрица во 80-тих, така да обрађање звука сам радио да буде у тај неки контекст да би асоцирало баш на те видеоигрице из 80-тих.